Dobar večer. Izdvojili smo iz dnevnika. 30. je godišnjica utemeljenja Hrvatske Republike Herceg Bosne. Svečani program počeo u Mostaru, nastavljen u Grudama. Komentari političkih dužnosnika na prve neslužbene informacije o presudi Europskog suda za ljudska prava iz Strasbura u slučaju Slaven Kovačević protiv BiH. U Sarajevu uz više stanki sjednica Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Na dnevnom redu reformski zakoni. U dnevniku otkrivamo sve o smjenama nogometnih trenera. 30. je godišnjica utemeljenja Hrvatske Republike Herceg Bosne. Svečani program počeo je u Mostaru polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća u čast poginulih hrvatskih branitelja, a nastavljen je kroz održavanje okruglog stola o temi krivotvorenja povijesti. Hrvatska zajednica 1991. godine, a kasnije 1993. i Hrvatska Republika Herceg Bosna oformljena je s ciljem vojne i političke zaštite Hrvata u BiH. Nastala je u složenim okolnostima raspada bivše Jugoslavije, vojne agresije na Republiku Hrvatsku i BiH uz praktično nesnalaženje političkih vlasti u Sarajevu. Hrvati se sjećaju svojih brojnih žrtava i branitelja, a za njihov politički vrh današnji datum je od iznimnog značaja. Poruke su bile jasne, mi smo se morali organizirati prvo kroz Hrvatsku zajednicu Herceg Bosnu, potom evo kroz Hrvatsku Republiku Herceg Bosnu. Ono što me veseli je da smo sve institucije, izvršene, zakonodavne, sudbene vlasti Hrvatske Republike Herceg Bosne uspjeli implementirati kao sastavnicu onog što jest danas Dejtonska Bosna i Hercegovina, znači u svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu. I činjenica tamo gdje nismo bili organizirani da je hrvatski narod stradao, rastjeran je, sve ono što ima kao svoje svjedočanstvo spaljeno, uništeno. Kao što se tiče politike, mi je trebamo promovirati vjerodostojno, biti ponosni na sve dobro što je niklo iz Hrvatske Republike Herceg Bosna. Hrvatska Republika Herceg Bosna je bila supotpisnica Washingtonskog sporazuma i postojala i nakon uspostave federacije i nakon donošenja Ustava Federacije Bosne i Hercegovine 1994. godine, sve do svoga samo ukinuća 1996. godine. Vidjevši takvo stanje prije, Srbi osnovali svoju zajednicu nacionalnu, oni su je nazvali Srpska Republika Bosna i Hercegovina, i što se uporno prešućuje, dakle muslimansko vodstvo je prije nego su Hrvati osnovali Hrvatsku zajednicu Herceg Bosnu, osnovali muslimansko nacionalno vijeće koje je imalo i svoju vojnu opciju, odnosno vojno krilo. Dakle, svi su prije Hrvata osnovali, bilo bi suludo da smo mi čekali, kako se to kaže, sklopljenih ruku, rasplet događaja. Nakon polaganja vijenaca i paljenja svijeća kod spomen obilježja hrvatskim braniteljima na Trgu hrvatskih velikana u Mostaru, današnji program se nastavi održavanjem okruglog stola na temu krivotvorenja povijesti. Izlagači su kroz argumente nastojali razbiti štetne mitove o kriminalnoj ulozi Herceg Bosne u proteklom ratu, posebno unutar sukoba Bošnjaka i Hrvata. Ono što bih volio naglasiti je činjenica ovdje da je Hrvatska Republika Herceg Bosna nastala kao jedna vrsta posljedice međunarodnog mirovnog sporazuma, takozvanog Ovenstotvorenog mirovnog plana, koji je krajem srpnja početkom kolovoza zaživio, koji su Hrvati potpisali i vodeći se tim načelima potpisivanja mirovnog plana, Hrvati su BiH priglasili Hrvatsku Republiku Herceg Bosnu. To je jako važno naglasiti po činjenice da danas, u današnjem dakle razdoblju, mnogo ljudi miješa to da su Hrvati bili oni koji su slijedili zaista međunarodni pravni poredak i međunarodni legalitet, slijedivši dakle poruke međunarodne zajednice. Riječ je o tomu da se sustavno i planski iskrivljuju povijesne činjenice o događanjima vezanima za domovinski rat, poglavito za rat između Hrvata i Muslimana 93. godina pa nadalje, i ono sve što se događalo u drugoj polovici 92. godine, a sve kako bi se zapravo Hrvate prikazalo gotovo kao sotonsku nacionalnu skupinu u Bosni i Hercegovini, stigmatiziralo ju, jer kad jednom stigma na nacionalno biće legne, teško je ukloniti i onda nacionalno biće mora trpjeti i biti ponizno, da to tako kažem. I kod Hrvata i kod Bošnjaka može se govoriti o određenim teškim zločinima prema pripadnicima drugog naroda, no Hrvate najviše boli činjenica što se brojni zločini većinski bošnjačke armije BiH ili umanjuju ili zataškavaju, a posebno što im glavni nalogodavci i počinitelji nisu adekvatno kažnjeni.
U tom kontekstu iznimno je bitan i zločin u Dusini. Ti zločini su za muslimansku stranu bili izuzetno važni da se zataškaju iz vrlo jednostavnog razloga. Za bošnjačku historiografiju Bošnjaka danas rat nije počeo u svijeću, on je počeo u travnju 1993. godine. Ono što dokumentacija činjenice pokazuje je vrlo jasno, rat je počeo u svijeću 1993. godine, a ovo što se dogodilo u selu Dusna je zaista prvi ratni masovni zločin, koji su, da napomenim, Hrvati unatoč tome nastali smiriti strast nakon samog zločina i nastali na neki način dovesti ponovno do mira, jer su bili svjesni činjenice da zbog svoje malobrojnosti i okruženosti većinskih snagom armije BiH vrlo teško se mogu izboriti za neke bolje, odnosno jače pozicije. Program obilježavanja 30. godišnjice Hrvatske Republike Herceg Bosne nastavljen je u poslijepodnevnim satima u Grudama. A sudionici tadašnjih političkih procesa, suborci i prijatelji predsjednika Hrvatske Republike Herceg Bosne Mate Bobana svjedoče o hrvatskom zajedništvu, proslavljajući danas i Dan branitelja Gruda. Poveznao se puno toga. Ja sam rođen u Herceg Bosni, odnosno u BiH, u Širokom Brijegu. Znači tu i dosta vremena boravim i ovo je moj narod. Mi smo uvijek u svoj narod kako je bilo u ratu, tako danas i u miru i bit će u budućnosti. Sjećan je znači od Gruda do Stoca, od Stoca do Kupresa ili Kiseljaka, Viteza, znači sve je to naša zemlja na kojoj mi živimo i mi ćemo tu i opstati. Kad god je stigao poziv za odlazak na bojišnicu, još tamo negdje od sredine 1991. godine, pa sve do osloboditeljskih operacija Oluje, grudski branitelji su se uredno i uvijek odazivali na svaki poziv i sudjelovali aktivno u obrani, u svim obrambenim akcijama koje je Hrvatsko vijeće obrane i Hrvatska vojska provodila. Mi smo na to ponosni, grudski branitelji su dali svoje živote, njih preko 40 u domovinskom ratu, a evo kako ste i sami rekli, sve to skupa bilo vrlo, vrlo daleko od bojišnice. 30. godišnjica proglašenja Hrvatske republike za nas Gruđane posebno, znači sve što je vezano za Herceg Bosnu, za Hrvatsko vijeće obrane, za branitelje, za domovinski rat je neraskidivo vezano i za općinu Grude. Svi bitni događaji prije 30. godina su se događali upravo ovdje u našem mjestu, pa i taj događaj 28. kolovoza 1993. godine, kada je zastupnički dom Hrvatske republike Herceg Bosna proglasio i utemeljio i proglasio Hrvatsku republiku, a pokojni Mate Boban objavio to narodu i svim Hrvatima u Bosni i Hercegovini, je poseban datum za nas. To je u sticaju povijesnih okolnosti bio jedan trenutak kad je uz visoko suglasje i međunarodne zajednice kroz mirovne planove, ali i uz suglasje sva tri konstitutivna naroda krenuo se na putu prema uspostavi Unije tri republike. Do uspostave nije došlo, ali to je sljedeći par postola. Prije 30 godina u Grudama uspostavljena i proglašena Hrvatska republika iz usta Mate Bobana i zastupnika zastupničkog doma. Prošlo je 30 godina, kao da je bilo jučer. Jesmo malo zapali u nekih čarsokah, možda sa njom, jer nam je federacija koja je trebala biti majka izgleda postala mačeha u međuvremenu, ali šta ćemo? Naše je da se borimo, a nama koji smo bili sudionici vremena da tumačimo istinu o tom vremenu, o našoj borbi, o našoj ispravnosti, onaj koju nas sad neki pokušavaju različitim pričama zanijekati ili čak osporavati itd. U nastavku o ostalim aktualnostima iz zemlje pred zastupnicima Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine našle su se izmjene zakona o strancima i prijedlog zakona o organizaciji tržišta vina. Ovim zakonima potvrđuje se usklađenost s regulativom Europske unije u oblasti migracija i tržišta vina. Državni zastupnici razmatrali su i prijedlog rezolucije o sprječavanju svih oblika nasilja nad ženama i uznemiravanja žena. Sve je pratila naša Branka Jukić.
Današnju sjednicu zastupničkog doma državnog parlamenta obilježili su oporbeni zastupnici, napose oni iz SDA i DF-a, koji su do besvijesti ponavljali jednu te istu stvar. Zašto treba žurno usvojiti europske zakone koje je posljednjih dana donijelo Vijeće ministara Bosne i Hercegovine? Uz to tražene su i brojne stanke. Samo to govori, znači, kad se više nema zašto zakaže za poslovnik, kad se traže stanke, a nakon stanke, oni koji traže stanku kažu imali smo dodatne konsultacije. To jasno govori zbog čega su stanke tražene, prema tome oko toga neću posebno komentirati. Očekujem da zakon dobiju potporu i on će dobiti potporu parlamentarne većine, jer prvenstveno su se opredijelili da idemo europskim putem, a on nas približava, da kažemo, statusu koji će vam omogućiti da puno bolje živimo u Bosni i Hercegovini. Svi oni koji to žele osporiti iz nekih svojih političkih oporbenih razloga, to razumijem, ali poslovnik neće se kršiti bilo ko. Jasno dobro poznajem poslovnik i ne želim to pustiti da bilo tko, pogotovo ove igranke, znate, pozovete se na opći član, a onda zanemarite član koji govori posebno o toj situaciji. Znači, imamo lex specijalni zakon, imamo opći zakon i tako dalje, ali to moramo sve poštivati. I sloboda govora zastupnika je, poštujući ustav, poštujući zakone, poštujući poslovnik zastupničkog doma, mogu govoriti. Izvan toga... Tako da, zaista mislim da je vrijeme da se ozbiljimo generalno oko našeg grada, posebno oko zakona koji jesu na europskom putu, i ono što sam uvijek predlagala kolegama jeste da evo i u periodu godišnjih odmora smo u permanentnom zasjedanju i upravo u hitnim procedurama donosimo zakone koje će nam ostvariti mogućnost otvaranja pregovora s Europskom unijom, otvaranje poglavlja, dobijanja stotina miliona eura u vidu grantova i pomoći Europske unije, tako da zaista je nečuveno da se parlamentarci bune protiv dolaska na posao. Do zaključenja naše emisije zastupnici su s 22 glasa za, 14 protiv i 3 suzdržana podržali žurnu proceduru donošenja izmjena zakona o strancima. A jučer su izašle neslužbene informacije o presudi Europskog suda za ljudska prava iz Strasbura u slučaju Slaven Kovačević protiv BiH. Prema tim informacijama sud je utvrdio kako su njegova prava prekršena jer se kao Srbin iz federacije ne može kandidirati za člana predsjedništva niti za izaslanika u Domu naroda parlamenta BiH. Ova presuda, koja bi tek trebala biti službeno objavljena u dijelu političkog i medijskog Sarajeva, dočekana je euforično i proglašena je povijesnom. Komentirali su ju predsjednik HNS-a i HDZ-a BiH Dragan Čović, te predsjedatelj državnog zastupničkog doma Marinko Čavara. Prvo, zanimljivo je da neko zna da presuda postoji. Pa bilo bi pristojno komentirati nešto što ne postoji, ali to govori o ozbiljnosti. Oni koji su je dali, oni koji su objavili tu presudu, dali u javnost, a znamo da nije oficijalna kao takva. Ali zato je neću komentirati, trebamo vidjeti šta tu ne piše. Međutim, ako je bilo što od onoga što smo čuli iz medija, od onih koji su naručili, tužili svoju državu, da bi došlo do jedne takve presude, odgovor je vrlo jednostavan. Legitimnost hrvatskog naroda, kao i svakog drugog hrvatskog naroda, bit će još jače izražena u svim našim zahtjevima oko izmjena i ustava, svih zakona, pa naravno izbornog zakona, tamo gdje se štite kolektivna prava. To su domovi naroda i predsjedništvo, hrvatski narod će birati svoje legitimne predstavnike. Ova Bosna i Hercegovina se može na različite načine organizirati. Oni koji zazivaju građansku državu i ovdje kroz neku presudu vide za ta prostora, vrlo jasno poručujemo. Dok god u Ustavu imamo hrvatskog člana predsjedništva, dok god u Ustavu imamo hrvatski klub Doma naroda na entitetskoj i na razini Bosne i Hercegovine, to će vrlo jasno svjedočiti o potrebi ustavne jednakopravnosti i hrvatskog naroda sa druga dva naroda, a i legitimno predstavljanje tog naroda. Tako nedvojbeno, vrlo jasan i nedvosmislen odgovor na ono što će možda doći ovih dana i objaviti se službeno. Ali evo, sama činjenica da neko može objavljivati dokumente koji ne postoje, govori dovoljno i o tim dokumentima i onima koji to objavljuju, podnescima koji se pravili kroz vrijeme. I kao što znate, imali smo mi jako puno presuda koje su jednostavno bile nemoguće i provesti, ja bih kazao, zbog ambijenta koji realno imamo u Bosni i Hercegovini, ne sklada sa onim što neko politički organizira kroz te institucije i ono što se dešava realno u životu Bosne i Hercegovine. Sam imao Daytonski mirovni sporazum koji je kao mirovni sporazum uspostavio mir u ovoj zemlji. Sve ono što se pokušava provesti određene političke ciljeve suprotno mirovnom sporazumu koji su potpisale strane uspostavljajući mir, mislim da možemo donijeti nemir. Tako da, poštujući odluke suda iz Strasbura koji donosi svoje odluke na temelju povelja o ljudskim pravima,
opće prihvaćenim deklaracijama, ali mi imamo Ustav Bosne i Hercegovine koji prvenstveno moramo primjenjivati, poštujući sve ove deklaracije na koje Bosna i Hercegovina prihvatila da ih provodi, ali moramo poštivati prvenstveno Ustav Bosne i Hercegovine. Predsjedateljica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto sudjeluje na Bledskom strateškom forumu. Među ostalim naglasila je kako je Bosna i Hercegovina napravila ogroman iskorak u pogledu usklađivanja legislative s Europskom unijom i ispunjavanja uvjeta iz mišljenja Europske komisije koje treba realizirati. Očekujem da će to predstavnici europskih institucija znati prepoznati i da će vrlo brzo Bosna i Hercegovina otvoriti proces pregovaranja za pristupanje u Europskoj uniji. Naravno, u okviru ovog samita održali smo još i niz bilateralnih susreta i razgovora kojima smo prije svega razgovarali o bilateralnim odnosima, susretima, o svemu onom što radimo, o ekonomskom uvezivanju, naravno svako s aspekta svoje nadležnosti, a i naravno sve u kontekstu dobre regionalne suradnje, a i faktički zajedničkog interesa i cilja zbog koga smo danas ovdje, a to je proces proširenja, odnosno pristupanja Evropskoj uniji. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković obratio se pismom ministru vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske Gordanu Grliću Radmanu radi informacija koje je dobio o velikim gužvama na brojnim graničnim prijelazima između dvije zemlje. Ministar je u pismu među ostalim naveo kako imajući u vidu da je tijekom susreta s ministrom Grlićem Radmanom i predsjednikom Vlade Republike Hrvatske Andrejom Plenkovićem razgovarao i o tom pitanju te dobio uvjeravanja kako će se hrvatska strana uključiti radi prevazilaženja svih ovakvih situacija, posebno imajući na umu da je Hrvatska postala dio Schengen zone. Molim vas da uložite dodatne napore kako bi se navedena problematika s kojom se susreću građani Bosne i Hercegovine, ali i Republike Hrvatske, pokušala riješiti, stoji uz ostalo u pismu. Afrička svinjska kuga se i dalje širi na području Županije Posavske, točnije grada Orašja. Gotovo svakodnevno se bilježe novi slučajevi i obavlja se proces eutanazije svinja. Ova županija započela je s isplatama odšteta uzgajivačima svinja, a očekuje se da isto uskoro učini i federacija. Afrička svinjska kuga do sada je zabilježena na 65 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava u većini mjesnih zajednica na području grada Orašja, a eutanazirano je 396 svinja i taj proces se gotovo svakodnevno obavlja. Radi se o mjesnim zajednicama Kopanice, Vidovice, Jenić, Lepnica, zatim ovamo Matići, Tolisa, Donja Mahala, Bok. Za sada još uvijek u selima Oštra Luka, Bukova Greda i općinama Domaljevac, Šamac te Odžak nema zabilježenih slučajeva. Među uzgajivačima kod kojih je zabilježena bolest je i Anto Jović iz Kopanica. Ja u svom posjedu nisam u neke značajne količine, bila su to 4 komada isključivo, znači držanje za uzgoj za potrebe pripremanja zimnice. To je naša tradicija kroz godine i ti komadi su bili znači negdje 150 do 250 kila. Kad se utvrdi bolest, donosi se rješenje da se te svinje moraju neškodljivo ukloniti. Nažalost, to se desilo i meni i ne samo meni, koliko imam saznanja i većini uzgajivača u mojem selu. Procijenjena šteta iznosi oko 200.000 maraka, kažu iz resornog ministarstva, te dodaju da je Županija Posavska započela s isplatom svog dijela od šteta uzgajivačima, a očekuje se da isto uskoro učini i Federalno ministarstvo poljoprivrede. Polovinu procjene vrijednosti isplaćuje Županija Posavska, a drugu polovinu Federalno ministarstvo poljoprivrede Sarajevo, s tim što treba naglasiti da smo mi već započeli sa isplatama, dok Federalno ministarstvo još uvijek nije, ali očekujemo svaki dan. Županija je evo svoje obveze ispoštovala prije nekoliko dana, dobio sam znači 50% sredstava od vlade Županije Posavske, pa sam od njih dobio također izvješće da je rješenje upućeno i na federalnu razinu. Očekujem da će i oni isto tako shvatiti ozbiljnost situacije. Virus je dodatno zaprijetio i onako poljuljanom svinjogojstvu na području Županije. Ljudi su znači za svoje osobne potrebe dio životinja zaklali, a sam fond svinja je bio desetkovan već u vrijeme pandemije zbog jako nepovoljnog odnosa cijene hrane i svinjskog mesa.
Ovo je sad već nešto što će dokusuriti taj stočni fond. Tu naravno sad postoje pravilnikom propisane mjere o zabrani držanja svinja kroz neko određeno vrijeme. Od svakog domaćinstva u kojem se javi pozitivan slučaj, pravi se zona zaraze u krugu 3 km. Tako da cijela ta zona zaraze onda ne smije držati narednih 40 dana. Budući da cjepivo ili adekvatan lijek za afričku svinjsku kugu ne postoji, uzgajivačima svinja jedino preostaje podignuti biosigurnosne mjere zaštite na svojim gospodarstvima na višu razinu. Udruga Baby Steps, koja provodi aktivnosti na zaustavljanju koruptivnih radnji u porodilištima u Bosni i Hercegovini, u okviru svojih aktivnosti danas je organizirala druženje s rodiljama i trudnicama u Mostaru. Bila je ovo prigoda za razmjenu iskustava porodilja koje su rađale na području grada Mostara. U narednih par mjeseci će porodilje iz Mostara imati mogućnost za ocjene i prijave korupciju putem elektronskog sistema koje je razvilo udruženje Baby Steps u okviru ovog projekta. Dakle, moći će da daju povratnu informaciju o tome kako im je bilo na porodu u smislu ocjene neke osnovne usluge, osnova usluge i kvalitete, a s druge strane i same korupcije i da prijave eventualno kršenje svojih prava, odnosno korupciju u porodilištima. Te prijave će biti adresirane dalje u skladu sa procedurama i u skladu sa individualnim dogovorima sa porodilištima u smislu da budu dio sistema ili ne, o čemu ćemo naravno više informisati porodilje kako bude tekao sam proces. Jako je bitno da porodilje dijele svoja iskustva, pogotovo ako je riječ, nama je naravno žao, mislim, ali ako je riječ o nekim lošim iskustvima, bitno je da se to čuje, da ljudi budu upoznati sa tim, a pogotovo je bitno i za trudnice i za žene koje planiraju imati još djece u životu. Jako je teško odlučiti se na još jednu trudnoću ukoliko nosimo loše iskustvo sa prvog poroda. I jako je bitno da žena porodilja koja uđe sa mnogo emocija u porodilište i krene da ugleda svoje dijete prvi put, svoje prvo dijete, jako je bitno da zna koja su to njena prava i jako je bitno da sebi osigura lagan i onako porod koji jeste bolan, ali može biti bez stresa. Smjene trenera svakodnevna su pojava u svijetu nogometa. No u Bosansko-Hercegovačkoj ligi, a često i ostalim ligama u regiji, smjene se događaju prečesto. Koji je razlog za to i kako naši treneri objašnjavaju ovu činjenicu, pogledajte u prilogu kolege Marina Sutona. Mnogo bure u BH medijima digla je smjena trenera Isubegovića koji je nakon 3 kola imao 5 bodova na klupi Veleža. No smjene trenera u našem nogometu znale su se događati kad su momčadi bile prvo plasirane. Zrinski je zamijenio Marinovića, Široki i Slavena Musu. Naravno, treneri ne podržavaju ovako česte promjene i smatraju kako im je potrebno puno više vremena kako bi se vidio rezultat. To je meni iskreno iz moje pozicije trenera pomalo neshvatljivo, ali ne znam koji su razlozi. Jedan loš rezultat po meni ne bi trebao biti razlog za smjenu trenera. Moguće da u jednom dijelu leži razlog je taj što uprave svoje promašaje prebijaju preko leđa trenera. To je sigurno jedan od razloga. Onda je najlakše krivicu svaliti na trenera. Tako? Lakše je smijeniti jednog trenera nego 30 i 35 igrača otpustiti. Kada si već izabrao trenera, moraš mu vjerovati do kraja, ističe trener Širokog Marijan Budimir. U Hrvatskoj ligi Mislav Karoglan kao trener Istre je također dobio otkaz nakon 3 kola. Da bi postigao sve ono što trener može pružiti zajedno sa svojom ekipom, treba određeno vrijeme. Jer tako bi mogli i Guardiola i svi najveći treneri dobiti otkaz u tri kola. Mislim da treba vremena pustiti trenerima da pokažu svoje ideje, da to izađe da se to vidi na terenu zajedno s igračima. Opet mora se znati da ne je samo trener, igraju igrač. Trener može dignuti ekipu 15-20%. Nakon odlaska Isubegovića s klupe Veleža brojna se imena spominju kao njegovi nasljednici. Jedan od njih bio i trener Goška Denis Ćorić, koji je sam osjetio kako je nakon odličnih rezultata duže vrijeme i onda par loših dobiti otkaz. Iako je imao kontakte s upravom iz Vrapčića, ostao je trener Goška. Bilo je kontakta, ali malo i neozbiljno sa strane, jer kolega Isubegović je sporazumno raskinuo ugovor i nakon 15 minuta pojavili se te informacije. Mislim, stvarno
ne ide nikako, jeli, nije korektno. Da je bilo poslije nekog određenog vremena, puno kasnije, da, bilo, i to je to što mogu sada samo reći. Svi nogometni treneri složni su u jednom. Potrebno je vrijeme da se popravi igra, a onda da dođe i rezultat. Nažalost, nogomet je danas postao biznis i uprave nemaju vremena čekati ni trenere ni mlade igrače. I onda za posljedicu toga imamo brojne otkaze i promjene na trenerskim pozicijama već nakon nekoliko susreta. Pratili ste još jedan dnevnik. Zahvaljujemo.